Pitanje koje si postavio je vrlo malo pitanja, a odgovor koji je potreban je vrlo dugačak. Da pričamo o vjeri u Boga, što je značajno, zahtijeva puno argumenata. Na osnovu tvoje nauke o prirodi, na osnovu tvoje nauke o onome šta je dato čovječanstvu, mnogo prije nego što je čovjek bio stvoren. Much before man was created. To zahtijeva odgovor u vezi čovjeka u poređenju sa drugim životinjama i koji je sistem podrške stvoren za ljude. Pitanje se odnosi na sve životne potrebe koje mi spominjemo. Ti ih dobijaš dnevno. I ko ti ih daje? To su duboka pitanja. Moraju biti odgovorena prije nego što si ubijeđen da tvoje vjerovanje u Boga bi napravilo razliku. Ali ovo nije argument. Da li tvoja vjera u Boga pravi razliku ili ne? Stvarnost Boga ne može biti stvorena od toga. Ako Bog postoji, on mora postojati nezavisno od vaših zahtjeva kao što ih vi vidite. Zbog toga, ako te ja uvjerim da ti trebaš Boga, možda i dalje Bog ne postoji. Zbog toga pitanje je postavljeno na način da vi stavljate kočiju ispred konja. Prvo odluči o postojanju Boga, da li on postoji ili ne. Ako on postoji, onda mu duguješ toliko puno u vezi svog postojanja, da on mora biti priznat i morate gledati na njega za sljedeće upute i životne potrebe. Jer ako on postoji, onda se moraš vratiti njemu. Inače, smisao života potpuno nestaje. U ovom pitanju ja mogu odgovoriti samo malo. Inače, samo sam napomenuo nekoliko puteva koje ti moraš da istražiš. Ali ti mogu odgovoriti da ti duguješ mnogo obaveza društvu, vladi države u kojoj živiš, preduzeću u kojem radiš, ako ste zaposleni. Pitanje je kako oni mogu znati da si ti lojalan njima. Nemaju načina. Ako ih varaš u tajnosti, u svakom pogledu, ako si mudar dovoljno da to radiš, svoj čitav život, vrata koja će vam smrt otvoriti će biti vrata oslobođenja. Vaša smrt će biti vrata koja će uzeti sve probleme i sve brige da ćete biti uhvaćeni. I ovako kriminalci postaju. Svi kriminalci vjeruju da njihov aktivni zločin je neprimjećen. Svi kriminalci vjeruju da šta god prolazi kroz njihove misli i srce, da to niko nije čuo ni vidio od vanjskih snaga kojima su odgovorni. Dok god u ovo vjeruju, nastavit će da griješi, iako nisu u stanju da urade ono što misle. Srce je to što prvo počinje da bude kriminalac. Onda postoje mnogi ljudi koji reaguju na to drugačije. Neki su oprezni i zbog opreza čine se da su dobri. Neki su brzi i u tom činu brzopletnosti su uhvaćeni. Neki su lukavi, vrlo iskusno lukavi, žive život u laži, društvo i ne poznaje. U ovom smislu korupcija počinje i nastavlja se neprovjereno.
Što više društvo je bez Boga, sve više misli da može sakriti kriminal. Sve više je naklonjeno da počini kriminal. Tako da se kriminal počinje širiti kroz čitav njegov život, u svakom stepenu njegove aktivnosti. Rezultat je društvo koje mi sad vidimo, je rođeno iz bezbožnosti, gdje Bog je samo mit. Ili Bog je samo za vjerske vođe, da ga oni vole, koji nije briga za njega. I cijelo društvo propada. Da li je ovo život? Da li smo mi zbog ovoga stvoreni? Ako nismo stvoreni, zašto onda ove sve gluposti? Zašto ne počinimo masovno samoubistvo i odstranimo sve ove gluposti? Ovo su duboka pitanja o kojima sam vas posjetio u odgovoru na tvoje pitanje. Ova pitanja nisu odgovori, ali svaki put prema kojem sam vas usmjerio će vas dovesti do zadovoljavajućeg odgovora. Nadam se, ako ostanete u kontaktu sa džematom, mi vam možemo kasnije dati literaturu koja će zadovoljiti sva vaša pitanja. U redu? Hvala vam.